Paljenjem olimpijskog plamena i svečanim mimohodom otvoreno je 18. po redu županijsko natjecanje Olimpijskog festivala dječjih vrtića koje se ove godine po prvi put održalo na otoku Rabu. Na nogometnom igralištu u Blato okupilo se tako 400-tinjak djece iz cijele županije. Domaćin festivala bio je dječji vrtić Pahuljica. Mi smo kao vrtić već 10 godina sudionici festivala, a prvi puta u ulozi domaćina. Jako smo uzbuđeni, nadamo se evo da će sve proći u redu. Djeca se natječu u 5, odnosno 6 disciplina, dakle u trčanju na 50 metara, štafeti 4 puta 25 metara, bacanju loptice, skok u dalj, dječaci igraju nogomet, a djevojčice potežu konopac. Budući sportaši za ovo su se natjecanje pripremali kroz cijelu vrtićku godinu. Puno smo trčali, puno sam vježbala doma, puno sam trčala na igralištima i tako. Izbuđen sam od finala i mislim da ćemo pobjediti i biti prvi. Šta ćeš tu danas raditi? Skok u dalj. Zašto baš skok u dalj? Šta voliš skakati u dalj ili? Ne, nego sam se dokazao baš u tome zato što jedan dečko Vito je u skoku dalj. On je se razbolio i onda ja umjesto njega. Ja sam bio u štafeti. Konkurencija je bila velika, a suci su natjecatelje ocjenjivali kao na pravoj olimpijadi. S obzirom da je ovo olimpijski festival dječjih vrtića, primijenit ćemo ista pravila kao da sudimo na olimpijadi. To znači, sve će se gledati. Ispravan start, ako padne palica, ne dođe sa palicom, diskvalifikacija. Nastojat ćemo napraviti sve da najbolji budu stvarno i nagrađeni. Unatoč strogim pravilima, najmlađi su pokazali pravi sportski duh i uspješno odradili sve prepreke. Puno sam vježbala, očekivala sam isto što su očekivali svi drugi, tako da nije ništa puno. A ja sam se natjecala u skoku dalje. I kako je bilo? Dobro. Je li bilo teško? Ne. Pripremila sam se, puško je puknulo, ja sam trčala. Cilj projekta je promocija olimpizma, odgajanje djece putem sporta i poticanje harmoničkog razvoja intelektualnih, psihičkih i fizičkih vrlina djeteta. Prepoznali su to i odgajatelji koji se na vrtićku olimpijadu rado odazivaju svake godine. Došli smo ove godine sa 22 djece, prijavili smo se, volimo sudjelovati, razvijati olimpijski duh, natjecati u disciplinama i nije bitno pobijediti, bitno je da sudjelujemo. Došli smo radi druženja sportskoga i radi izleta zajedničkog. Djeca su dali sve od sebe, trudili su se. Inače smo uvijek najbolji u nogometu, to nam je ono nekako. Najlakše ide, ali evo i u drugim stvarima, u trčanju na 25 metara, štafeta i tako. Pripreme za organizaciju ovog natjecanja počele su još prošle godine u rujnu, a budući da je otok Rab u međuvremenu proglašen europskim otokom sporta, natjecanje za najmlađe samo je potvrdilo tu prestižnu titulu. Rab je inače poznat kao sportska sredina i ovdje u našoj sredini imamo 20 sportskih udruga i klubova u više od 20 različitih sportova i kroz to je uključeno više od 10% ukupnog broja stanovništva otoka Raba. Olimpijski festival dječjih vrtića održava se od 2006. godine, kada se zajednica sportova Primorsko-goranske županije uključila u organizaciju ideje potekle iz Hrvatskog olimpijskog odbora.